Poštovani gledatelji, dobro vam dan i dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo sljedeću temu. Koja nova korisnička prava i obveze operatera vrijede od 1. siječnja 2020. godine? Hrvatska regulatorna agencija za mrežne djelatnosti HAKOM objavila je nova korisnička prava i obveze operatera koje stupaju na snagu sa 1. siječnjem ove godine. Najvažnije novosti tiču se sklapanja i raskida ugovora, skraćivanja ili definiranja rokova u kojima operatori moraju nešto obaviti na zahtjev korisnika, kvarova, univerzalne usluge i mjerenja brzine interneta u pokretnim mrežama. S prvim danom nove 2020. godine na snagu su stupile mnoge nove odredbe vezane za korisnička prava i obveze operatera. Promjene pokrivaju više područja, od zaštite korisnika do promjene nekih od rokova. Možemo to podijeliti u više takvih područja što se tiče zaštite korisnika, možda što treba izdvojiti, recimo isti način sklapanja i raskida ugovora. Znači od 1.1.2020. svi operatori moraju ponuditi isti način raskida ugovora na koje nude i sklapanje ugovora. Znači drugim riječima, ako vam je operator omogućio da usklopite ugovor putem interneta, onda na isti način morate moći i raskinuti ugovor. To je jedna od stvari. Druga se tiču rokova. Tako da smo mnoge rokove ili smo definirali ili smo iskratili. Skraćen je rok za raskid ugovora u nepokretnoj mreži sa 12 dana na 5 dana. Skraćen je rok promjene operatora, znači ako vi imate ugovorenu uslugu kod jednog operatora, želite ju zadržati, ali je selite drugom operatoru, sad se to mora napraviti u najviše 30 dana, a prije je bilo 45 dana. Neki rokovi su definirani jer do sad uopće nisu bili propisani, tako je recimo maksimalni rok za prijenos ugovora s osobe na osobu 3 radna dana, maksimalni rok u kojem vam operator mora dati informacije o vašem dugovanju, odnosno popustima koje ste ostvarili ukoliko želite izaći iz ugovora koji ima neko obavezno trajanje, jer 2 radna dana, a to do sad nije bilo roka, pa su neki ljudi neopravdano morali predugo čekati za tu informaciju. Imamo isto tako je definiran rok da kad tražite privremeno isključenje, to operator mora napraviti u najmanje 5 radnih dana, odnosno može biti više ako vi sami više taj rok tražite da bude dulji. Treba spomenuti da kad sklapate ugovore unutar poslovnice, a niste tom prilikom proučili cijenik, opće uvjete poslovanja ili uvjete korištenja, onda imate naknadna 3 radna dana da to kod kuće proučite. Ukoliko se ne slažete s tim odredbama koje su sastavni dio ugovora, onda možete izaći iz takvog ugovora bez plaćanja bilo kakvih naknada. S time da trebate znati da koliko ste dobili tom prilikom i robu, znači dobili ste nekakav uređaj, njega biste trebali vratiti zapakiranog, znači njega ne koristiti u tom periodu u kojem vi eventualno još proučavate ili odredbe cjenika ili odredbe općih uvjeta poslovanja. Nova godina donosi povećanje brzine pristupa internetu u okviru pružanja univerzalne usluge. Treba spomenuti da su izmijenjeni uvjeti za univerzalnu uslugu, znači od 1.1. ove godine minimalna brzina pristupa internetu kao univerzalne usluge je dignuta sa 1 megabit u sekundi na 4 megabita u sekundi. Treba reći da kad koristite naš alat za mjerenje brzine Hakometar Plus, od nove godine prvih 10 mjerenja u mjesecu neće ulaziti u vašu podatkovnu tarifu, znači to će biti besplatno za vas, a ponekad takvi programi mogu uzrokovati prilično veliku potrošnju, pogotovo ako mjerite 4G signal, tako da je to sigurno stvar koja će moći ne samo pomoći nama u analizi tržišta i kakva je situacija sa kvalitetom signala, već će sigurno i omogućiti i uštede korisnicima ukoliko koriste neke od alata za mjerenje brzina. Što bi još trebalo spomenuti, svakako da smo definirali neke nove rokove za kvarove. Dakle, mi smo do sad imali definiran samo rok od 5 dana u kojem je operator morao otkloniti kvar ako je u pitanju oprema koju vam je dao na korištenje, znači dao vam je neki Wi-Fi router recimo, i on se pokvari i vi ste imali, on ga je morao popraviti u 5 dana ili vam ga zamijeniti novim.
Sada smo i ostale kvarove definirali, za njih je rok nešto dulji, dakle u roku od 15 dana operator mora popraviti ako je nekakva kvar na mreži, došlo je do puknuća kabela itd. S time da ukoliko to ne popravi unutar 15 dana, vi kao korisnik možete ili tražiti raskid bez plaćanja penala, ili možete i čak ostati dulje čekati kvar, ali onda svaki naknadni dan kašnjenja imate pravo zahtijevati 240 kuna penala od operatora. Evo, recimo, to su sad neke od najzanimljivijih stvari koje smo donijeli u protekloj godini, a stupile su na snagu od 1.1. ove godine. Upravo je brzinu interneta najlakše izmjeriti certificiranim alatom, odnosno hakometrom. To se naročito se to odnosi na fiksnu mrežu gdje su isporučena brzina mora biti zajamčena za razliku od mobilne mreže koja je u stvari best effort usluga u svakom slučaju i u svakom trenutku vam mreža pokušava dati najbolju moguću kvalitetu, ali naravno ako se u jednom trenutku u mobilnoj mreži jako puno korisnika koristi baznom postajom, ona nema dovoljne kapacitete da možda u tom trenutku zadovolji sve korisnike. Za razliku znači od mobilne mreže, fiksna mreža vama operator mora zajamčiti brzinu, s tim da je neka minimalna brzina koju vam mora isporučiti je 70% one maksimalne koja se oglašava kao maksimalna brzina. U svim slučajevima u kojim smatrate da vam operator ne isporučuje minimalnu brzinu, onda morate izmjeriti sa hakometrom, dakle to je certificirani alat i de facto i kroz njega možete poslati odmah prigovor operatoru. Ukoliko operator ne može vam tu brzinu ispoštovati, onda ili imate pravo na raskid ugovora ili vam on mora umanjiti račun u skladu sa brzinom koju ostvarujete. Koji su neki od najčešćih problema u vezi kojih se korisnici usluga obraćaju Hakomu? Uvijek vam se to svodi na nekakve dvije kategorije. Jedan je sklapanje ugovora, odnosno koliko se operatori drže onoga što su ljudi misle da su potpisali, a ponekad je to ili da se operatori ne pridržavaju onoga što je potpisano, dakle ne mogu ispuniti uvjete, nekad ljudi nešto krivo shvate pa možda ne posvete dovoljnu pozornost i pažnju prilikom potpisivanja ugovora upravo ovim općim uvjetima poslovanja ili pogotovo cjenicima i uvjetima korištenja, ali ono što je uvijek aktualno su nekakve greške koje se mogu desiti prilikom ispostave računa, pa onda se ljudi žale na iznos koji smatraju da je neopravdano visok. Onda mi naravno to rješavamo i ukoliko vidimo da su nekakvi sustavni problemi u pitanju, onda ćemo tražiti izmjene na razini ovoga, čak i ovakve legislative, odnosno sektorskih propisa, pa ćemo izmijeniti pravilnike kojih se moraju operatori pridržavati. Za razliku od prijašnjih godina, broj slučajeva u 2019. godini ipak je znatno manji. Što se tiče 2018. i pogotovo u odnosu na 2017. to recimo sličan je odnos bio, pogotovo sporova koje smo rješavali. U 2019. je se vidi jedan blagi pad, pa onda se nadamo da će se taj trend nastaviti u sljedećem razdoblju. Veliku važnost i pomoć u radu Hakoma ima i feedback koji dobivaju od strane korisnika. Nama je svaki input koji mi dobijemo ili putem nekakvog neslužbenog prigovora gdje nas ljudi nazovu i samo pitaju za nekakav savjet, a pogotovo ovi sporovi koje rješavamo, znači sve ono što ljudi nisu uspjeli riješiti izravno sa svojim operatorima, onda nisu imali potrebe ići na sud i čekati dugi sudski postupak, već bi pokrenuli spor pred Hakomom. Hakom u tom slučaju mora zaista ući u dubinu, u meritum spora, najčešće vidjeti zaista o čemu se radilo, ali na taj način puno naučimo o tržištu i puno naučimo s izazovima s kojima se korisnici suočavaju. Dakle, mi ne možemo biti u svakom kutku, u svakom domu i znati sve što se događa, već upravo inputi koje dobivamo od korisnika nama služe da bi mi kasnije uredili tržište na način da bi pokušavali te probleme svesti na najmanju moguću mjeru. Svi koji imaju neki problem ili pitanje mogu se javiti Hakomu putem različitih komunikacijskih kanala. Svim mogućim putevima koji postoje na raspolaganju, od e-maila, mogu nas nazvati, imamo i na društvenim mrežama nas mogu kontaktirati. Dakle, sve danas što postoji mogu naći ovoga informaciju kako dođu do nas, imaju na našim internetskim stranicama, ali velim. Telefon, mail, društvene mreže, to su u stvari tri najčešća načina, s tim da uvijek mogu doći izravno do nas.
Za kraj valja istaknuti neke od usluga koje se smatraju univerzalnim. To su pristup javnoj komunikacijskoj mreži i telefonskim uslugama na nepokretnoj lokaciji te djelotvoran pristup internetu. Te posebne cijene prilagođene potrebama socijalno ugroženih skupina te posebne mjere za osobe s invaliditetom. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnje emisije. Pratite nas ponovno sljedeći tjedan kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog i poslovnog svijeta. Doviđenja!